Vrati bak. Vani si. Evo nas u drugom danu. Danas se samo vozimo po Lošinju i po Cresu. Sad idemo na južnu stranu, onda se vraćamo na Ručak i idemo na Cres. Trenutno smo na sredini, pa je situacija idealna. Evo, idemo vidjeti kako to izgleda. Jučer smo išli samo do Malog Lošinja, a danas ćemo malo to detaljnije istražiti. Pa evo da vidimo kako to izgleda. Lošinj je krajem 19. stoljeća proglašen klimatskim lječilištem. Austro-ugarska aristokracija otkrila je da boravak na Lošinju, zahvaljujući jedinstvenoj kombinaciji mirisa borova, morske soli i blage klime, čudesno djeluje na dišne puteve i alergije. Zbog toga je postao moderno odredište gdje su se gradile brojne raskošne vile. U potrazi za skrivenim lošinjskim uvalama skrećemo sa glavne ceste i prelazimo na šljunak. Takve ceste najčešće vode do pravih skrivenih uvala za koje znaju samo lokalci, a mi, pravi avanturisti, krenuli u potragu za njima. Poljski put vodi nas duboko u nepoznanicu pred nama. Išli smo gore, dolje, lijevo, desno, te najednom naišli na pravi uspon. Uspon koji je obilježio moje prvo padanje. Samo budi opuštena. Vrati bak. Vani si. Nije kofer opal. Dobre. U 19. stoljeću Mali Lošinj bio je druga najvažnija luka na Jadranu, odmah iza Trsta. Lošinjani su bili vrhunski pomorci i brodograditelji, a njihovi jedrenjaci plovili su svjetskim morima. Zanimljivo je da su lošinjski kapetani i mornari znali o svijetu puno više nego prosječan Europljanin tog doba, a bogatstvo koje su donosili kući vidljivo je u arhitekturi vila koje i dan danas krase otok. Nakon što smo prokostarili divljinom otoka Lošinja, cesta prema Malom Lošinju postaje čista poezija. Za nas, na dva kotača, ovo nije samo put, ovo je ples s morem gdje svaki zavoj donosi novi miris soli i borova. Kak ja obožavam našu obalu.
Kada parkiramo uz rivu, ne gasimo samo motore, gasimo svakodnevni stres. Mali Lošinj nas dočekuje kao mirna luka usred Kvarnera. Grad u kojem se povijest ne čita, već živi, u svakom kamenom zidu. Ovdje se ne žuri, ovdje se živi po lošinjskom ritmu, gdje bura puše s razlogom, a vrijeme se mjeri u guštima, a ne u satima. Nastavljamo s istraživanjem. Cesta nas dalje vodi u Veli Lošinj. U trenutku kad su se borovi razmaknuli, pred nama se stisnulo mjesto, skoro kao da se kamene kuće bore za svaki centimetar prostora uz cestu. Danas su te vile zaštićeni spomenici, a mi smo samo prolaznici koji ih gledaju kroz vizir kacige. Iako smo prošli brzo, taj duh vremena se osjeti. Veli Lošinj je uspio sačuvati onu aristokratsku eleganciju, ali je utopio mir koji samo motor može u potpunosti doživjeti. A nakon zavoja i povijesnih fasada, vrijeme je da se prebacimo u slow motion. Uvlačimo se u mir kampa, gdje cesta ustupa mjesto hladovini borova. Ovo je naš popodnevni azil, mjesto gdje se kacige mijenjaju za lagani vjetar, a asfalt za miris iglica. Motori su na sigurnom, a mi smo napokon na off modu. Kratki predah prije nego što nas cesta ponovno pozove. Evo nas, drugi dan, popodnevna tura, Lubenice, otok Cres. Opet smo ovdje, u Osoru. Ako ste pratili moj prethodni video, znate da sam već ostao fasciniran ovim mjestom, a sada ga ponovno prolazimo. Ovoga puta kao most između naše lošinjske baze i creske divljine. Ako vam je promaklo zašto je baš ovaj kanal toliko poseban, bacite oko na prošlu epizodu. Prelazimo preko pokretnog mosta i nastavljamo dalje, gdje nas čekaju novi creski zavoji. Pred nama se otvara Vransko jezero, duboko i mirno i gotovo nestvarno. Ovo nije samo pejzaž, ovo je srce otoka. Ovo je izvor pitke vode za cijeli Cres i Lošinj, a zbog strogog režima zaštite ovdje je pristup zabranjen. Prošli smo Valun, nismo stali, nismo tražili kavu, nije bilo vremena. Ali taj prizor, spoj šume i mora, koji se provlači kroz vizir kacige,
što ostaje u glavi. Ponekad je bolje samo projuriti, zadržati taj osjećaj slobode dok se motor grije pod tobom, a cesta vijuga prema nečemu puno većem. Zaboravite glavne ceste. Skrećemo tamo gdje asfalt postaje tek prijedlog, a ne pravilo. Uske staze, oštri rubovi i priroda koja te na svakom zavoju podsjeća da si samo gost. A onda, na samoj cesti oni. Creske ovce, ne miču se, ne mare za tebe, gledaju te kao uljeza u svom carstvu. Tu se ne radi o brzini. Ovdje ti treba čista koncentracija i poštovanje. Jedan pogrešan pokret u ovom kršu i cesta te kažnjava. To je to. Sirovi, nefiltrirani otok. Glej! Kvak! Baš je lijepo kad su maslinu sačuvali. I na kraju, uspon. Lubenice. Na 378 metara visine, na rubu litice koja pada ravno u dubinu, stoji kamena tvrđava koja prkosi vremenu već 4000 godina. Ovo mjesto nije sagrađeno za turiste, već za preživljavanje. Ovo je stvarno show. Ovdje su se krili Iliri, a danas mi, na dva kotača, osjećamo se kao da smo na rubu svijeta. Gledamo prema Istri. Nebo se raspada u boje koje ne možeš opisati, samo osjetiti. Dok sunce tone, a ti stojiš tamo s motorom u tišini, shvatiš jednu stvar. Ovo je razlog zašto vozimo. Treći dan, povratak. Ostavljamo Cresku divljinu iza sebe, ali tempo ne pada. Cesta prema trajektu je ona vrsta asfalta zbog koje živiš. Duga, brza, s onim savršenim zavojima gdje motor doslovno pleše pod tobom. Cres nas ispraća u najboljem izdanju. Trajekt. Kratka pauza za reset dok otok nestaje u retrovizoru. A onda Krk. Krčki asfalt je čista poezija. Brz, otvoren, širok. To je onaj završni sprint gdje još jednom do kraja otvoriš gas prije nego što se sretnemo s cestom koju smo već pokorili u prvom videu. Znam da ste dio od Rijeke do Varaždina već vidjeli u prethodnim videima, zato ovdje stavljamo točku na kraju ove priče.
ova avantura je zaokružena. Kilometri su iza nas, a osmijeh pod kacigom govori sve. Mali Lošinj, Veli Lošinj, ona vječna tišina lubenica. Kvarnerski đir nije bio samo putovanje, to je bila lekcija. Bilo je bliskih susreta s Creskim kršom. Da, bilo je i padanja. Kamen je tvrd, asfalt je bio nemilosrdan, a skrivene uvale skuplje nego što smo planirali. Ali znaš što, to je dio igre. Ako ne padneš, ne znaš gdje su granice. Motor se zakrpa, ogrebotine ostaju uspomene. Od prvog kilometra do trajekta na Krku sve je stalo u ove 2 epizode. Nije stvar u destinaciji. Stvar je u tom osjećaju kad skineš kacigu, kad ti lice miriši na sol, a ušima ti još uvijek zuji zvuk motora. Kilometri su odrađeni, priča je ispričana, ali asfalta je još puno. A mi već gledamo mapu za dalje. Hvala što ste bili dio ove vožnje. Vidimo se na sljedećem zavoju.